Danas ćemo igrat, ja ću danas igrat Stumble Guys i probat ćemo da dobijemo win. Idemo unutra i probat ćemo da dobijemo win. I ostavite like i subscribe. Sad ćemo vidjeti. I probat ćemo da nećemo pogoditi kako se to roze, kako se to zove, četamo. I evo, počeo sam rundu i do sad je dobra. Izvinite, malo sam bolestan. I pišite u komentar. Hoćemo igrat s Anđelkom opet Stumble Guys. Prvi put. I evo, počela je runda i ja sam već već ušao u finish. Sad je, možda sam 8 dalje. Ovo je glup što sam sad gledao. Ovo će još uspjeti. I sad možete 8 u finalu. Evo ovdje, zovem se Andrija I možda će i sutra napraviti novi video Stumble Guys, ne smije plavo, ne smije plavo, ne plavo Stumble Guys. No sad je dobra runda. I ne smijemo googlam ovo. Prvi sam. Ja. Evo što sam bio. Uspješno. Uspio sam, sad sam u finalima. I ovo nije uspio. Koga šišar, mi idemo sad u finale. I šao Lava Land finala. Naravno nisam još nikad ovo Lava Land igrao. Ako iskupim, nemojte reći da sam loš, što nisam nijednome igrao ovo Lava Land. I kako ću prijeći? Ne. Neću. Ne. Ne. I ja ću izaći i probat ću još jedan rund. I čekaj da vidim koliko trebam još za free skin. I evo sad dobio. Tuge. Ovo neću. Ne, ništa. I ja ću uzeti drugi skill. Što ovo nije dobar. Koji ću uzeti, ovaj ću. I odu opet u novu rundu.
I zapratite moj drug Anđelko i on pravi YouTube, zove se Angelix. Evo još jedan istinski koji ja. Ne. Uspjet ću još. Uspjet ću. Ja, dobro je. I gotovo je. Ovo je izgubio. Sad ćemo opet, sad možda samo ostavim u finale. Čekaj, gdje sam ja? Ja sam ovdje. Ne, ovdje sam. I sad ćemo vidjeti šta ćemo dobiti. Ovo. Jungle Roll. Dobro. Ne. Uspjet ću još. Je? Ne znam. Ne, neću više uspjeti. Ja, dobro. Ajde, skoči. Možda ću još proći ili neću. I to je to bilo za video i čao.